Pa evo, prvi meč ove sezone, otvaranje sa Zagrebom. Mislim da smo to uvjerljivo pobijedili. Dečki Zagreba se dobro spremili, ono, očekivali smo tvrd meč, ali evo, mi smo izvukli bolji dio i uvjerljivo pobijedili. Tvoja borba, da li je išla, kako si planirao? Pa ja sam i htio se boriti, znači ja sam si postavio neki cilj i zadatak u glavi da mi borba traje 6 minuta. Sad možda rezultatski to je bilo 2-0, možda nije bilo uvjerljivo, a za mene je to uvjerljivo, ali ja sam si, kažem, postavio si tako cilj. Ujedno mi je to, kažem, priprema za ovo malo veća i jača prvenstva, jer tamo su sve tako, ono, takve borbe, pa da budem što izdržljiv, evo, to mi je bio cilj. Znači, došao si prije tjedan, dva sa svjetskog prvenstva za mlađe seniore, da li te sada čeka neki period odmora ili treniraš još jače? Pa ne, ja sam odmah, kažem, svjetsko završilo tako kako je završilo, neću se na to vraćati, to je za mene. Ja sam odmah, kad sam se vratio u Hrvatsku, ja sam si odmah postavio nove ciljeve, stvari na kojima ću raditi, koje ću stvari popravljati i odmah se spremam za sljedeća nadolazeća prvenstva. Velika i to je to, ništa, radim dalje i bolje i jače. Super, hvala ti. Hvala. Pa evo, ja sam svojom borbom zadovoljan. Zadovoljan sam i borbama mojih prijatelja iz kluba. Bilo je odlično, organizacija je bila dobra i evo, danas sam mogao pogledati jedan dobar meč. Protiv koga se očekuje sljedeći meč? Sljedeći meč imamo protiv Hrvatskog kluba Petrinje. Biće dobar meč, bit će live stream, ako se ne varam. Ja to sve pozivam da isprate taj meč. Ko ti je možda najveći rival u ovom ligaškom dijelu natjecanja? Pa mislim da su svi dobri Hrvati iz svakog kluba u mojoj kategoriji i svatko ima, po mojem mišljenju, jednake šanse, ali ja se nadam da ću biti od svih uspješni. Ja sam Rovi Bošnjak, dolazim iz Hrvatskog kluba Zagreb, treniram 8 godina. I u kojoj kategoriji si danas nastupio? Danas u 60, ali sljedeće nadjecanje u 50. Danas si ovdje pobjedio, s kim si se borio? Sa predsjednikom iz Hrvatskog kluba Sesec Kraljevac. Pobjedio sam Tušan. Današnji rezultat meča 7-3, jeste zadovoljni rezultatom? 7-3, rezultat meča, naravno, kao trener ne smijem nikad biti zadovoljan, što je logično, a s druge strane opet zadovoljan sam. Zadovoljan sam s rezultatom, vezano pogotovo za borbu Kristina Bošnjaka i za neke elemente, neke od elemenata borbi ostalih Hrvača. Nastupili smo sa 8 Hrvača od 10 kategorija, budući da nismo krpali smo momčad i nismo bili tu još na nivou, no nadam se da ćemo u sljedećim mečevima nastupiti sa 10 Hrvača. Ovako, planovi za ligu su odjediti jedan ili dva meča u svakom slučaju, ali globalni plan je da održimo kontinuitet što u ligaškim mečevima, tako i u radu sa mlađim dobnim skupinama, sa juniorima U23, da bi kroz određeno vrijeme mogli napraviti juniorskog prvaka, jednog U23 prvaka. Kažem, to znači trebati vremena, neki vremenski period, 3 do 4 godine je bio za očekivati.